ukrajinskim sucima i da čujemo malo opet te atmosfere sa Rujevice. Možda ćemo biti i za koji trenutak spremni vidjeti sastave. Evo tog trenutka: Prskalo, Galović, Pavičić, Ampem, Vukčević, Lepinjica, Krešić, Drmić, Eskoval, Tomečak i Abas. Dakle, ova najznačajnija promjena u vrhu napada, najistureniji Josip Drmić danas dobio prigodu umjesto Slovenca Čerina. Drugačiji je tu raspored. Rijeka je naravno ofenzivnija. Ampem, Abas, Lepinjica i Pavičić svi će nekako vući prema naprijed, tražiti neko rješenje da se stvori višak, tražiti ono što je Rijeka teško ostvarivala u toj prvoj utakmici, posebice u drugom poluvremenu, ali Rijeka definitivno ulazi snažnija u ovaj dvoboj. 44 godine ima Sergej Bojko iz Ukrajine, sudio je, kažem, tu utakmicu protiv Betisa 1-1. Da vidimo sada i grčki sastav: Paskalakis, Varela, El Kaduri, Šviderski, tu je Lukas, pa onda Živković, Krespo, Vjerinja, Bićesvar i tu su još Švab, odnosno Kurtić. Evo kako to izgleda u rasporedu. Nema praktički promjena osim na ovom desnom boku gdje je taj Lukas Taylor sa brojem 13. Ovdje se vodi kao Maja, iako je riječ o Lukasu Tayloru. Maja Reis je ovdje označen na grafici. Svakog trenutka tu će se pojaviti Sergej Bojko u središtu igrališta i dati znak da se može krenuti. Iz ove perspektive, kada više nema onog pravila o golu u gostima, naravno da ostaje i tu jedna žal, jer 1-1 u onom starom formatu s golom u gostima je vrlo sladak rezultat za donijeti doma, rezultat koji uzvratu garantira kad lopta krene s centra da imate prolaz, ali toga nema i dakle Rijeci treba pobjeda ovdje za prolaz. Uostalom to treba i Pauku, dakle igra samo pobjeda za prolaz i jasno je da se Rijeka drugačije postavlja u ovoj utakmici, što i sugerira taj Tomićev sastav u odnosu na ono što smo gledali prije tjedan dana. Biće prva lopta za goste iz Soluna, koji su kao i obično kad je u pitanju grčki sport nekako pomalo i bahati, samouvjereni došli ovdje. Ne mislim pritom na klub PAOK i na igrače, nego na taj medijsku kulisu i pratnju koja je ispratila PAOK, uvjerena da je to bitno kvalitetnija momčad od Rijeke i da će oni pokazati nešto ovdje, ali nadamo se da će Rijeka to pred svojim navijačima večeras demantirati. Sretno Rijeka! Odmah poslano naprijed, ali dobro se vratio po tu loptu Prince Ampem. Ovo je Vjerinja. Uspio je odbiti Vjerinja. Još jedna visoko podignuta lopta, opet Portugalac Vjerinja i na kraju pokazuje Sergej Bojko da je lopta za PAOK. Vidjeli ste Bićesvara koji nije zadovoljan s nekim reakcijama svog kapetana. Pokazuje da se primiri ta lopta, da nema potrebe za panikom, ali početak je utakmice. Ulog je velik i jasno da je tu prisutna i nervoza, pa možda i malo nesigurnosti. Prskalo. Nekoliko velikih obrana imao je Andrej Prskalo u toj prvoj utakmici. Ovdje je podignuta ruka. Označena lopta još jednom za PAOK. Propustio je, kao što sam u uvodu rekao, ponovit ću za one koji su se kasnije uključili, propustio je Prskalo tu prvenstvenu utakmicu protiv Šibenika zbog
ozljede aduktora, dobio je poštedu kako bi se što bolje pripremio, čak je postala neka opcija da propusti i ovo danas, ali ipak je liječnička služba osposobila, prskala u Rijeci i danas na golu kapetan. To je opasna kombinacija, Paok prvi put ozbiljno prijeti, to je dobar klizeći start, nema prekršaja i čisto odnesena lopta. Riskantan potez Prinsa Ampema, ali dobro oduzeta lopta, može li se stvoriti kakav višak na drugoj strani? Vjerinja ima velikih problema ovdje, evo malo prostora, evo mogućnosti za centaršut, probao je Tome Čak i Grci brže bolje to šalju van. Evo još jednom tog poteza, bježao je Lucas Taylor, činilo se da je ostvario veliku prednost pred Prinsom Ampemom, ali je majstorski ovdje uklizao Ganac i stigao to zatvoriti. Abbas, teška situacija, okružen sa trojicom suparničkih igrača, gubi loptu Abbas, opet se Paok brzo otvara, vuče to Švab. Ali lijepo je Rijeka osvaja loptu. Ima li bijelih naprijed koji dolaze u završnicu? Ima. Teška lopta prema Drmiću, ali opet je osvojena. Fino. Abbas. Tome Čak. Traži rješenje, 1-1 Tome Čak. Lukavo Tome Čak i tjera tamo na korner Lucasa Taylora. Evo prvog udarca iz kuta večeras na Rujevici. Vrlo otvaranje Rijeke. 44-godišnji Šibenčanin na klupi Rijeke ima večeras najznačajniju utakmicu otkako je došao na Rujevicu, a možda i u svojoj trenerskoj karijeri, ili barem jednu od najznačajnijih, najvažnijih. Pavičić na prvu vratnicu, nije bilo nikoga od bijelih tu. Ostao je kao osigurač Vukčević i mora čekati novi raspored Vukčević. Samo aut. Taylor. Crespo. Fernando. Lukas. Još jednom aut, ali ovoga puta za Rijeku. Već je bio spreman Švab to izvesti. Austrijski reprezentativac. Stefan Švab, jedna od najvažnijih karika u Paokovom sastavu. Teška lopta, ne može se stići. Opet prelazi preko crte. 5 minuta igre je prošlo na Rujevici. I još jednom vratit će to za grčku momčad ponovno Brazilac Lucas Taylor. Samo jedan Grk i večeras u postavi Paoka, to je vratar Paschalakis. To može biti opasno poigravanje, opasno izgubljena lopta, ide odmah udarac i vratnica. Vratnica spašava Rijeku, 6. minuta. Kako je to bilo opasno, da vidimo može li se to zaustaviti. Ide novi val napada, još jedna prilika, velika prilika i opet ista vratnica ili spoj vratnice, glede prskalo u prazno, panika pred riječkim golom i dobro je, uspjela se nekako obraniti Rijeka i preživjeti ovdje. Luda sreća sada za Riječane, Paok dva put u manje od 20 sekundi uzdrmao okvir gola i Rijeka je to
srećom ipak preživjela. Vidjet ćemo još jednom tu situaciju. Sve je počelo s onom izgubljenom loptom u opasnoj zoni. Evo samo ovog nastavka zapravo te akcije. To je El Kaduri, ovaj drugi udarac uputio. Čini se da je Švab tukao iz one prve pozicije. Da vidimo još jednom. Štefan Švab gotovo pa na isto mjesto. Dva put je odsjela lopta Paoka. Lijepo se okrenuo Bisesar. Opasan je Paok, ali evo opet malo sreće. Ali kako se snašao kao mačka El Kaduri. I još jednom pravovremeno se to iznosi iz opasne zone. Da vidimo što se može tu napraviti. Ide dobar centaršot, opasan centaršot. Ali malo je igrača Rijeke u završnici. Crespo pomalo u panici, odmah šalje van. Evo razvana Lučeskua. Escoval. Tomečak. Mijenja stranu Pavičić. Tu je Lukas ispred Ampema. Tamo je bio i Živković. Da vidimo ovo. To će biti novi aut za goste. Tomečak. Visoko podignuta lopta. Galović nije imao boljeg rješenja od ovog, što je sigurno, barem se Rijeka može opet rasporediti u blok. Ostao je na širokom prostoru s jednom vrlo nezgodnom loptom Galović i riječki stoper je procijenio da je ovo najbolje rješenje. Ali griješi i Paok. Tu je bio Abbas blizu, ipak nije uspio doći do lopte. Bisesvar. Dobar klizeći start, ali onda prekršaj Abasa. Traže gosti da se pusti prednost. Evo upozorenja za Abasa, već je to izvedeno. I opet brzopleti Grci predaju loptu Rijeci. Krešić. Posljednji čovjek riječke obrane. Paskalakis i Fernando mirno to rješavaju. Evo opet opasno koja prodara tamo gdje je Živković. Lukava lopta i ide u mrežu. El Kaduri je pobjegao. 1-0 vodi Paok. Ispala je riječka obrana. Vidjelo se odmah da je to vrlo lukavo podvaljeno, da će to biti teško zastići i gosti iz Soluna nažalost rano vode na Rujevici, ali nipošto ništa nije izgubljeno ovdje. Potpuno je sve otvoreno. Jedan pogodak Rijeke ovdje vraća stvari na početak. El Kaduri je zabio. Da vidimo još jednom cijelu akciju. Naprosto ovdje je ostavljeno i previše vremena i previše prostora. Onda se ovako ubacio Marokanac i pored Escovala uspio to gurnuti vjerojatno špicom kopačke u mrežu za 1-0. Švab je napravio glavninu posla s ovom dobro proigranom loptom. Tu je glavni razlog problema što je pušten Austrijanac da se primakne ovako i Rijeka u velikoj nevolji na početku utakmice. Ali problemi iza strijelca Omara El Kadurija, 31-godišnji Marokanac, rođen u Belgiji. Dobar igrač, iskusan igrač koji je svojedobno igrao i seriju A u Torinu i Napoliju, bio jedno vrijeme u Breši i Empoliju.
sada već 5. sezonu član PAOK-a, mora barem privremeno van. Šteta, ali mora sada ostati hladne glave Rijeka. Kažem, ništa ovdje nije izgubljeno, treba nastaviti graditi. Kompletan PAOK. Vraća se El Kaduri. Ampem. Krešić. Escoval odmah pod pritiskom, zadnja linija Rijeke. Sve smo opcije razradili, kaže Goran Tomić prije utakmice, i ovu su naravno imali sigurno u svojim projekcijama kako se postaviti ako se primi gol. U ostalom i PAOK je primio gol prvi u Solunu. Prijeti Šviderski, Poljak kojeg smo malo vidjeli za sad, neka tako i ostane. Bisesvar pod prekršajem je Bisesvar, Nizozemac rođen u Surinamu. Novi slobodni udarac već je izveden. Čvrst je PAOK, to se ponovno jako dobro vidi i večeras na Rujevici. Još jedan sitan prekršaj Escovala. Vierinja. Švab. Lukas. Novi prekršaj. Ovoga puta za žuti karton dobit će ga Abbas, bio je već upozoren ranije. Da vidimo još jednom tu situaciju. Srušen je Šviderski i evo prvog žutog kartona večeras na Rujevici. Kurtić. Bisesvar. Još jednom Kurtić. Uspio se probiti Kurtić, ponovno je opasno, dolazi El Kaduri na loptu, ali sad je odneseno ispred njega. Ovdje je Lukas, ponovno Rijeka primorana stati sa svim igračima iza lopte. Galović. Pavičić. Vukčević i ovdje je aut za goste, kažu suci iz Ukrajine. Princ Ampem uvjeren je da je to lopta za njega, ali ništa od tih želja. El Kaduri, srećom sad je to zaustavljeno, ali nije dobro riješeno. Još jednom izgubljena lopta u opasnoj zoni. Šviderski. Švab. Vierinja, i on je došao naprijed. Crespo. Pokušaj dugom loptom. Nije prošlo za Lukasa. Biće ovdje i prekršaj. Što se dogodilo ne izgleda dobro. I odmah Prskalo pokazuje na riječku klupu da uđe ovdje liječnička ekipa, da se radi i o težoj ozljedi. Tayloru žuti karton. Možda ćemo moći vidjeti tu situaciju. Laktom je negdje zahvatio Ninu Galovića. I evo prvog igrača PAOK-a, to je Lukas Taylor.
prvog igrača Paoka s opomenom ovdje. Nadam se da neće biti nekih ozbiljnih posljedica za Galovića, ne daj Bože neke ozljede ili nečega što bi mu odlačilo pozornost i ometalo ga u igri. Mora Galović van jer pružala mu se pomoć, mora barem privremeno tu stati i onda će mu dati znak Sergej Bojko da se može vratiti natrag na travnjak. To je Švab, to je igrač koji je asistirao za pogodak, iskusan igrač je ovaj Austrijanac, 30 godina, dugo vremena u Bečkoj Austriji, prije toga u Admiri Wacker. Veliko pojačanje za Paok kada je stigao ovdje prošlog ljeta, ali evo naprijed opet Rijeke. Tomečak još jednom šalje to na bok, potpuno je odsječen tamo Prince Ampem, malo smo ga vidjeli prema naprijed u ovih gotovo 18 minuta koliko se igra. Švederski gubi loptu u opasnoj zoni, ali stiže popraviti svoju pogrešku. Pod pritiskom je Paskalakis, vrlo riskantno ispucano, ali opet Grci uspijevaju doći do lopte. To je Jasmin Kurtić, silovito ide Abbas, mora biti oprezan jer Abbas ima žuti karton, ne smije pasti u neku zamku nekog obračuna sa suparnikom. El Kaduri ostavio iza sebe. I evo, dobro došle pogreške u predaji, evo prilike da Tomečak jurne naprijed, ali Rijeka je s malo ljudi u završnici. Tomečak, kako je to bilo opasno, ali ipak ide daleko od vrata. 19. minuta, evo napokon i riječkog prvog konkretnog pokušaja. Dosta to ide od vrata Paskalakisa, ali možda je to nagovještaj bolje, opasnije, ofanzivnije Rijeke. Fernando Varela odlučio se za preskakanje igre i pogriješio Fernando Varela. Često to tako bude kad stoperi vode igru. Tomečak, prekršaj je očigledan, napravio ga je Vjerinja. Krešić. Pavičić, duboko se vraća Pavičić ovdje po loptu. Nema pravog rješenja, mora to još jednom ići unatrag. Probat će preko ove desne strane Rijeka, tu su Eskoval i Tomečak, ali čita Bisesvar. Eskoval, odgurnut Abbas, evo opet Abbasa koji je prenervozan u toj reakciji, stalno vodi neke obračune sa Joseom Crespom i nadam se da ima netko ovdje na riječkoj klupi ko će ga urazumiti i ukazati mu da ima žuti karton na 14. minute. Jedan mali trenutak je dovoljan da ga se očito izbaci iz takta i onda to može biti pogubno za Rijeku.
Da vidimo sad taj slobodni udarac. Dugo putujuća lopta, ali na kraju nema opasnosti. Došao je Krešić na skok, bilo je uzalud. Još jedna poklon lopta za Rijeku. Galović. Krešić. Eskoval. Malo je vremena, odmah je suparnik na leđima, teško se iznosi lopta iz opasne zone, teško se ovdje stvara neki višak da se otvore koridori prema naprijed. Rijeka se silno muči. Ali ako neko zna i vičani lopti, to je Pavičić. Dobro iznosi Pavičić. Točno smo na polovici prvog dijela. Tomečak. Tomečak nije uspio tamo Drmić doći do lopta, ali evo malo više prostora na lijevom boku. Publika traži da se odlučnije krene prema naprijed. Ampem, evo ga napokon s loptom. Ampem je uspio nabaciti, Vjerinja je poslao to već van. Ovo je jedan pokušaj iz volea. Nije bilo dobro ovoga puta. Lepinjica, strijelac tog riječkog pogotka u Solunu prije tjedan dana. Probao je Lepinjica i treba probati. Ovo je bila situacija iz koje se nudi prilika da se tuče izravno prema golu. Još jedan opasan napad, ali Bisesvar ipak nije uspio iskontrolirati to. Evo mu nove lopte. Kurtić. Sviderski. Još jednom Jasmin Kurtić. Fernando. Lukas. Probat će kroz sredinu Brazilac. Crespo. Vjerinja, puno prostora ima pred sobom. Ostavljeno mu je jako puno prostora da bez problema uđe prema opasne zoni. Evo odmah i slobodnog udarca. Vjerinja će izvesti taj slobodni udarac. Srećom nema nekih opasnosti, ali Abas ne čisti dobro. Abas je to gurnuo opet praktički suparniku u noge. Ponovno Vjerinja. Vjerinja ide prskalo sa svojih vrata. El Kaduri i ipak je raščišćeno. Dobro je. Uspjela je Rijeka to odbiti. Lepinjica je uzela loptu. Može li Prince Ampem natjerati Fernanda na pogrešku? Ne. Živković. El Kaduri. Ponovno Paok dominira. Crespo.
El Kaduri mijenja stranu, opet je tu Lukas. Lukas koji zadaje velike probleme tamo na ljevom boku Vukčeviću ili na desnoj strani napada Pauka, kako hoćete, ali sad je to srećom zaustavljeno. Pavičić je pod očiglednim prekršajem. Evo, strijelca tog jedinog pogotka, ukupno 11 prekršaja napravljeno ovdje. 10. minuta bila je kobna za Rijeku, Omar El Kaduri za vodstvo grčke momčadi na Rujevici. Nadamo se da Rijeka još u prvom dijelu može pokazati više od onoga što je pokazala do sad. Prince Ampem, probio se Ampem, ali je li lopta ostala u igralištu? Nažalost ne. Crespo. Vjerinja vraća na Fernanda, bilo bi ga dobro napasti, natjerati da odmah ispuca, ali presporo to ide. Ovdje je Bisesvar opet vuče jedan opasan napad. Bisesvar i tu je Švjaderski, malo je zakomplicirao Poljak, ali još uvijek to traje. I na kraju je ipak srećom to zaustavljeno. Malo su promijenili raspored Grci. Fernando i Crespo zamijenili su mjesta. Crespo, Španjolac Jose Crespo, dobro gurnut, opet Lukas i Ampem. Stigao je još jednom zatvoriti Prince Ampem, ali Rijeka se ponovno teško sastaje s loptom i teško dolazi u posjed. Bisesvar vara Escovala, još uvijek Bisesvar, evo ga već u kaznom prostoru. Prskalo je odlučio boksati, dobra odluka, lopta je daleko od vrata, ali Rijeka teško izlazi na kraj s Paukom. Pokazuje Prskalo da se maknu od njega dalje, njegovi da izađu dublje, da probaju preuzeti inicijativu, da se proba nametnuti Rijeka ovdje i da promijeni ritam ove utakmice. To se mora probati napraviti. Ovo je vrlo slično kao i drugo poluvrijeme u Solunu prije tjedan dana, s razlikom da sada Pauk ne treba bezglavo juriti kao što je tamo jurio za ostatak. El Kaduri. Ponovno višak na boku. Bisesvar. Oslobodio se Bisesvar. I ovo je u rukama Prskala. Točno pola sata igre. Publika već polako nestrpljiva. Traži da se odlučnije krene prema naprijed, da se počne igrati prema naprijed. Ali za sad smo malo vidjeli toga. Tome čak jedan od najaktivnijih u tom smislu. Lepinjica. Ampem. Abbas odlučio se na dugu loptu i to nije dobro. Drmić je odmah vidio da to ide samo u gol out. Vrlo dobar u prvoj utakmici, za sad smo ga jako malo vidjeli. Nažalost, danas je Abbas prvenstveno nervozan, nermiran, 22-godišnji napadač iz Gane koji je stigao kao posudba iz njemačkog Mainza, a režiser nam još jednom vraća na pogodak u 10. minuti.
Ali evo, Abasa koji se dobro postavio tu. Ima li kakvog prostora za udarace? Pavičić se traži. Otjeran dalje od kaznenog prostora Pavičić. Dobra kombinacija. Evo prilike za udarac i ide pored vrata. Ide pored vrata, 32. minuta, najkonkretnija, najopasnija situacija za pogodak je to bila. Čini se da nije dirao to Paskalakis, da vidimo još jednom. Vrlo lijepa akcija, konačno se pojavilo malo prostora i ovo nije bilo daleko. Barem je to dojam iz one kamere, ova će možda više otkriti, fjuknulo pored vratnice. Evo konačno opasne Rijeke. Znamo da je Paok bolji, kaže Goran Tomić, da je na papiru bolji, da ima skuplju momčad, da ima individualnu kvalitetu na svojoj strani, ali vjerujemo da možemo odgovoriti svim izazovima. Ide još jedan obećavajući napad. Ampem. To je dobro gurnuto u sredinu, ali stigao je zatvoriti Kurtić. Još jednom Ampem, konačno se malo i Rijeka nametnula. Pavičić, spasio je posjed Pavičić. Prince Ampem, odmah okružen dvojicom. Živković je zadnji igrao s loptom. Drmić. Evo Tomečaku dosta prostora. Odmah ide centaršut. Tomečak, vrlo neugodna, niska lopta, ali uspjeli su Grci reagirati tu. Bisesvar. I bit će prekršaj. Ipak prekršaj, Krešić je došao napred raditi pritisak, dobra odluka da se izađe konačno napred, ali je ipak sapleo s leđa ovdje El Kadurija koji je naravno jedva dočekao jedan ovakav kontakt, još ga maksimalno izdramatizirao i slobodni udarac je već izveden. Lepinjica. Pavičić. Prskalo. Šalje to u sredinu. Ponovno su Grci čvršći na ovim ničijim loptama. Ponovno uzimaju posjed. Vjerinja. El Kaduri. El Kaduri malo je zaboravio loptu, okružen već dvojicom i prekršaj. Ipak prekršaj, pokazuje Sergej Bojko da je dobio Marokanac po nozi. Ovdje je Skoval uvjeren da je to bio start na loptu i moj dojam nekako bio da je Skoval odnio loptu, ali puno u bolje poziciji je Sergej Bojko, da vidimo. I po nozi je bilo. Opasna zona, opasna situacija, 35. minuta. Paok ima obećavajući prekid. Prskalo namješta Živi zid, petorica su tu, plus onaj jedan koji leži za svaki slučaj, da vidimo tko će pucati, je li to Portugalac Vjerinja. Čini se da, 35-godišnji veteran, nekadašnji igrač Porta i Wolfsburga, Adelino Andre Vieira ili popularni kao Vjerinja. Vjerinja ide preko vrata. Dobro je. Preživjela je Rijeka i ovaj slobodni udarac koji je nekako nudio više nego što je na kraju ispalo za Paok i dobro je da je tako. Ušli smo u zadnjih 10 minuta prvog dijela. Bisesvar. El Kaduri.
odmah naprijed. Bisesvar iza leđa obrane, možda čak i teži o nekoj egzibiciji, ovdje nije uspio provući loptu Bisesvar. Još jedna dobro došla greška, može li se to napokon kazniti? Drmić, Abbas se dobro ubacuje, Abbas u sredinu, je li bilo igranja rukom, ovdje ništa nije suđeno, vidjet ćemo, nadam se, tu situaciju još jednom, tome čak tamo cijela riječka klupa pokazuje da je to igranje rukom, vara nema u ovoj fazi natjecanja, nažalost, i da vidimo. Nisam siguran da je to tek tako, a moguće da je i dobro vidio Sergej Bojko. Krenuo je Švab prema lopti, na trenutak s rukom pa odmaknuo i tu bi trebao vjerojatno super slow motion za točno utvrditi baš ono što radi VAR, ali toga nema i ide se dalje. Švjederski vraća još jednom otraga. El Kaduri, Vjerinja. Stalno mijenjaju raspored igrači PAOK-a i na taj način dodatno zbunjuju Rijeku. Evo malo sada u sredini, ovdje El Kaduri, koji više nije tako ofanzivno, ali je zato naprijed Vjerinja i Bisesvar. Evo Vjerinje. Spasio je loptu Kurtić. Ne vidimo, to će biti burna reakcija El Kadurija. Prekršaj je očigledan, ali reakcija Marokanca neprimjerena. Escovalu zadnje upozorenje. Malo je rukom zamaknuo ovdje Escoval prema El Kaduriju i spriječio je daljnju eskalaciju Ukrajinac Sergej Bojko. Bisesvar, Vjerinja, tu je Švjederski i dobro je oduzeta lopta Šviderskom. Pod pritiskom Lukas, ali sigurno je to vratio do Fernanda Varele. Crespo, tu je Kurtić, pa još jednom Fernando Varela. Živković. Ostala je lopta u igralištu. Galović je morao ovako riješiti na brzinu jer PAOK prijeti konstantno. Pritisnuta i dalje Rijeka. Gubi 1:0 iz 10. minute, ali pritisak i inicijativa konstantna na strani PAOK-a. Vrlo, nažalost, rijetki trenuci kada Rijeka uspijeva parirati i doći na suparničku polovicu. Morat će se preuzeti dodatan rizik, to vjerojatno Goran Tomić čeka za drugo poluvrijeme. Morat će se promijeniti raspored, morat će se naprosto krenuti naprijed na sve ili ništa u jednom trenutku. Ovako na duge staze neće moći. El Kaduri i još jednom Greda spašava Rijeku. Kakva sreća sada. 41. minuta, blizu je Marokanac bio da zabije sada spektakularan gol. Kratak ostao Prskalo, ali treći put okvir gola. Ili ipak dirao Prskalo. Dirao vršcima prsiju, to je
spasio Prskalo u stvari. Bisesvar, ide lopta van, bacio se Krešić, gol out pokazuje Sergej Bojko. Ovo je start možda i za žuti karton, puštena je prednost. Abbas. Idemo u finiš prvog dijela, zadnje 3 minute pred nama plus vjerojatno i nešto nadoknade. Tomečak, može li probiti Tomečak? Može dati jednu vrlo neugodnu loptu, ide prema vratima to, ali ipak će zaustaviti Paskalakis, ne ide u okvir gola, nažalost udarac bez poštene siline, uputio je Josip Drmić. Malo više prostora. Uglavnom svi riječki napadi idu preko Tomečaka. Može li možda dobiti neki duel 1 na 1? Ostavio za Eskovala, Tomečak, što se tu događalo? Kontraprekršaj pokazuje ovdje Ukrajinac da se dođe i pomoći jednom igraču PAOK-a, je li to nastradao Fernando Varela, da vidimo iz ovog kuta. To je Crespo bio. Evo te situacije još jednom. Vrlo hrabro je ušao Jose Crespo u ovaj duel. Tamo gdje je kopačkom išao Abbas, glavu je podmetnuo Španjolac. I vidjeli ste reakciju igrača PAOK-a koji su tražili i strožu sankciju za Abbasa. To bi onda značilo i isključenje, ali pokazao je ukrajinski sudac da tu nema namjere i da to ipak nije bilo tako opasno kao što su htjeli prikazati. Da vidimo još jednom taj udarac kojeg je vršcima prstiju skrenuo u gredu Prskalo. Nova velika prilika, to je ponovno strijelac, dakle pogotka iz 10. minute Omar El Kaduri. Rijeka je preživjela jednu kanonadu u prvih 8 minuta, 2 put vratnica ili barem jednom spoj grede i vratnice, pa onda taj pogodak El Kadurija, pa sada i ovaj udarac. Mora se reći, mora se priznati da je PAOK apsolutno dominantan, nažalost ovdje, ali ostaje još mogućnost naravno i u drugom poluvremenu da se nešto promijeni, da se i raspored promijeni, odnosno da Goran Tomić pređe vjerojatno na neku varijantu B i da proba Rijeka naći rješenje za ovaj vrlo neugodni, čvrsti, kompaktni, dobri PAOK. To je kvalitetna momčad, druga momčad grčkog prvenstva prošle sezone. Momčad koja je i relativno dugo već na okupu, ima individualnu kvalitetu na svojoj strani. Grčko prvenstvo nije počelo još, mnogi su se ponadali da možda PAOK nije u pravom ritmu i pravoj formi, ali od tih želja ipak ništa. PAOK je svjež, odmoran i dobar u svakom trenutku ove utakmice večeras. Koliko će biti nadoknade? Ovo je najduži prekid bio danas. Ova ozljeda Crespa i 3 minute je jedno razumno vrijeme koje daje Sergej Bojko. Vrlo hrabro ide sada napred Crespo, Bisesvar i Eskoval, novi njihov dvoboj. Vjerinja. Dolazi Vjerinja, odvlači za sobom Tomečaka koji stiže zatvoriti. Neumorni trkač na tom desnom boku je Tomečak koji danas igra 38. euro utakmicu za Rijeku i danas se
izjednačio sa riječkim rekorderom Zoranom Kvržićem, obojica po 38 europskih nastupa u majici Rijeke. Tomečak, Abbas. Nema prekršaja. Negoduje publika na Rujevici, ali Ukrajinac pokazuje da se igra dalje. Bisesvar. Lepinjica vuče na drugu stranu. Uspio je primiriti Drmić, tu je Ampem, možda i zadnja šansa za Rijeku da u prvom dijelu nešto proba promijeniti, bježi dalje od gola Ampem, ali još uvijek može biti opasno, međutim nema koristi od ovakve lopte. A ovdje je, čini se, i podignuta zastavica na kraju i označeno je zaleđe. Opet jedna od rijetkih situacija Rijeke naprijed i nudila je više definitivno nego što je ispalo na kraju, a ispalo je samo zaleđe. Još 30 sekundi. Paskalakis se potpuno migran bez pravog posla. Tamo se Živković bori i za loptu i za poziciju. Ovo je prekršaj u napadu. Još 10 sekundi. Može li se to brže, bolje postati naprijed? Može li se barem probati nešto napraviti ovdje? Tomečak, hoće li pustiti Bojko? Presporo to ide i vremena više nema u prvom dijelu. Nije dobro. Rijeka 0, PAOK 1, 10. minuta El Kaduri. Međutim, to nije rezultat koji bilo što garantira Grcima što se prolaska tiče. Sve je potpuno otvoreno i to je jedina dobra vijest, da je taj rezultat još uvijek aktivan, da se može dostići, da je Rijeka i dalje u igri, da ima priliku, ali mora nešto promijeniti Goran Tomić, mora probati makar preuzeti više rizika. Vraćamo se u pravom trenutku, drugo poluvrijeme samo što nije počelo na Rujevici. Rijeka protiv PAOK-a kreće sa dvostrukom promjenom. Tomić povlači poteze, ostao je Vukčević u slačionici, ostao je i Lepinjica, a novi igrači su Čerin i Selahi. Da vidimo što mogu donijeti u ovoj prilično teškoj situaciji sada Slovenac i Albanac. Mogu li donijeti kakva nova rješenja i neko osvježenje u igri Rijeke? Galović je loptu poslao van. 1:0 za goste iz Soluna od 10. minute pogodkom ovog čovjeka, Omara El Kadurija. Pustit će naravno Kaduri da ode u korner i evo prvog udarca iz kuta u drugom dijelu. PAOK ostao bez promjene u svom sastavu, dakle početna 11-orica i dalje su tu. Šviderski vreba priliku iz prekida. Bisesvar je nabacio, Bisesvar i odlazi lopta još jednom prema njemu. Bisesvar. Može li se to brzo iznijeti? Može li se otvoriti? Ne, opet jedan nesporazum. Lopta iza leđa Abbasu, odlazi samo u novi aut za PAOK. Bez pravog rješenja Vjerinja, ali našao je dobru soluciju. Slobodan je Fernando Varela. Lucas Taylor. Još uvijek Lucas Taylor. Ovdje ga prati Selahi i uspio je nekako iščeprkati loptu Albanac, koji je ušao vrlo čvrsto, agresivno, pun snage
To je novo rješenje za Rijeku. Ovo je jedan sudar u zraku i da vidimo što će pokazati ovdje Bojko, da je to intervencija za obje liječničke službe. Tomečak je nastradao. Čini se tamo i Vjerinja. Ostao je vjerojatno bez zraka Tomečak. Žali se da je dobio udarac u prsa. Evo tog trenutka još jednom. Beskompromisno, bespoštedno ide se u svaki duel. Rijeci se nema što prigovoriti, posebice ne Tomečaku koji je poznat kao jedan beskompromisan borac koji ide do kraja i ovdje je riskirao do kraja Tomečak, ne bi li konačno Rijeka ostvarila neku mogućnost da stvori kakav višak na suparničkoj polovici. Prvi dulji prekid u drugom dijelu. Evo malo i kadrova s tribina, i staro i mlado. Svi su večeras stigli na Rujevicu biti dio ove riječke priče, jednoj ovako važnoj utakmici. Grci traže naravno slobodni udarac, bit će podbacivanje i ne vidimo kako će to biti riješeno. Lopta ipak za Rijeku. Ipak prekršaj. Čini se da je Šviderski bio zaustavljen. Ide i žuti karton. Nosi ga Bojko ovdje. Abas ga ima od 14. minute, a Galović od 50. Vidimo još jednom. Malo je neoprezno ušao u ovaj duel Galović i to je Ukrajinac procijenio kao opasnu igru. Opasan start Galovića. Evo prilike da se uzme lopta. Ampem i ovo je prekršaj. Neoprezan Princ Ampem. Da vidimo još jednom to. Josip Drmić se žali, ali evo lopte opet u posjedu Rijeke. Abas probao je proslijediti dalje. Nije prošlo prema Drmiću. Pavičić je tu. Sada puno ofanzivniji u drugom dijelu. Može li Rijeka pritisnuti zadnju liniju Paoka? Za sad ne. Bisesvar. Lukavo propustio Bisesvar. Fernando Varela. Lucas Taylor. Negoduje Razvan Lučesku. Traži ozbiljnost od svojih igrača. Još nekoliko igrača na zagrijavanju ima Rijeka u ovim trenucima. Dvostruku je već promjenu obavio Goran Tomić. Ali stvari se za sad ne mijenjaju. 6,5 minuta igre u nastavku i dalje je to sve uglavnom u istom ritmu. Paok je taj koji dominira s posjedom, teži igri prema napred, ali igra odgovorno, ne juriša bezglavo, čuva svojih 1-0, skriva loptu i trati Rijeci dragocjeno vrijeme. Novi prekršaj, očigledan prekršaj, opasno podignuta noga, to je Selahi.
Lindon Selahi. Jedno od pojačanja ovog ljeta. Igrao je u Standardu iz Liježa, u nizozemskom Twenteu i Willem Tveu. Da vidimo tko će prvi do ove lopte, ipak Fernando Varela. Iskusan stoper, dobar stoper, pouzdan, siguran, 30-godišnjak, porijeklom sa Zelenortskog otočja. Ima putovnicu i Portugala. 6720, kaže službeni spiker, da je to broj gledatelja koji je danas stigao na Rujevicu u korona vremenu. Čini se da je to i najveća posjeta. Selahi. Krešić. Pavičić. Još jednom Krešić. Galović. Ne može se Rijeka nametnuti naprosto u sredini, ne može povezati, ne može iskreirati, vrlo teško iznosi to iz svoje polovice i u stvari predaje loptu Grcima cijelu večer. Ali evo malo mogućnosti i odmah ide se na dugu loptu. Selahi to šalje. Ovdje je Abbas i Fernando. Vrlo nasrtljiv, cijelu večer je Abbas, ima žuti karton od 14. minute, ali evo konačno jedne greške sada koja se potkrala, da tako kažem, Pauku. Evo možda prilike da Rijeka dođe naprijed i da proba nešto iskombinirati. Galović na bok, tu je Ampem, vrlo oštar centaršut Prinsa Ampema, prilika za udarac, ide pored gola, nije bilo loše. 55. minuta, odmah je potegnuo Selahi, to je najbolja prijetnja Rijeke u drugom dijelu, da vidimo još jednom, možda se moglo i malo prići vratima ovdje, ali nije imao Albanac lošu namjeru, jedna oštra lopta po zemlji koja je odskakutala na kraju pored vratnice. 10 minuta igre u nastavku. Tjera tamo ukrajinski sudac Lukasa Taylora na mjesto gdje je ta lopta i otišla van. Mora se Escoval brzo riješiti lopte. Evo kako su Grci nasrtljivi. Odmah je Verinja došao tu. A da vidimo ovo. Može li se tu nešto napraviti? To je opasno. To je sada tamo Drmić, ali ide lopta u aute. Stigao je ipak zatvoriti Jose Crespo. Konačno malo Rijeka došla naprijed. Ampem. Još jednom Ampem. Pokušava iskombinirati Ampem, ali ponovno to propada. Ovo je taj drugi novi igrač u nastavku. Čerin. Armada ne posustaje ni jednog trenutka. Naprotiv, sve glasnija i glasnija je. Jasno da oteže koliko god može. Paskalakis dobio je upozorenje da će dobiti žuti karton za idući ovakav potez, ali ukrao je 20 sekundi, možda i više. Pritišće Abbas. Paskalakis ne briljira u ovim ispucavanjima, to smo već vidjeli i u prvoj utakmici i danas drugi ili treći put da ovako griješi.
Ampem, velika je gužva na malom prostoru i Grci opet iznose loptu, bolje se snalaze u tome. Bisesvar. Evo malo opet više mogućnosti za PAOK, to je ipak izbačeno van. Dalje od opasne zone Tomečak prati ga Vjerinja. Švab promijenio je stranu, slobodan je Živković. Lijepo je ostavio Živković to za Lukasa Taylora, opasna nova situacija pred golom i to je na kraju skrenuto u korner srećom. Ipak ide u korner, Krešić je promijenio smjer lopte, tukao je Slovenac Jasmin Kurtić. Drugi udarac iz kuta u nastavku za PAOK. Biće to novi ubačaj za kapetana Vjerinju. Stiže Kurtić. Tu je Ampem, ipak natjerao samo Grke da uspješno vrate to još jednom do Paskalakisa. Idemo prema zadnjih pola sata utakmice. Još jedan aut za goste iz Soluna. Je li to kontra prekršaj? Je. Bilo je tu obostranog držanja, ali je ovdje Šviderski izgubio živce, a onda je bio i bezobrazan prema sucu Sergeju Bojku. Tko zna čitati Susana, zna što je Poljak rekao ovdje Bojku i za to je dobio zasluženo žuti karton. Ovo na kraju je to sočno što je na engleskom rekao Bojku. Šviderski. Lukas Taylor. Živković. Još jednom Lukas. Vraća to do Varele koji će se opet odlučiti za ovo vjerojatno najnepopularnije nogometno rješenje, vratiti loptu svom vrataru i evo opet Paskalakisa koji je loš na ispucavanjima. Publika traži od Rijeke da se krene prema naprijed, da se proba nešto, ali Rijeka ne može sačuvati ovdje ni loptu i opet iz ničega nudi priliku sada PAOK-u da juriša prema njezinim vratima. Treba će malo više i petlje i hrabrosti ovdje jer vrijeme dramatično curi. Ništa, samo novi aut. Kad god primi netko loptu od bijelih, odmah dvojica koja okružuju to i tjeraju naprosto na pogrešku. Prekršaj, sitan prekršaj, ali El Kaduri zna kako treba ovdje pasti i odmah slobodni udarac. Malo se samo nasloni ovdje Selahi i dovoljno da El Kaduri padne.
slobodni udarac za Bisesvara. Ne može se to izvesti, nije bio dan znak. Dosta vremena gubi Ukrajinac na ovo objašnjavanje što je dopušteno, što nije, što bi trebalo ili ne. I još jednom vraćana ta lopta, u svakom slučaju opet malo vode na grčki mlin. Bisesvar, tamo je Krešić bio najviši u skoku, Lavovski se bori cijelu večer, posljednji čovjek riječke obrane, ali ne može stići do ove lopte. Kurtić je to ostavio petom za novi centaršut, prolazi lopta skroz na drugu stranu, tu je Živković, još jednom Lukas, Živković, evo ga ukazano na prostoru, Živković na udarcu i sreća, ali još nije gotovo, velika sreća, već je otišao Prskalo u suprotnu stranu. I ide odmah drugi udar, novi val, Bisesvar, Vjerinja, sada se doista Paok i poigrava. Ali srećom, ovdje je Fernando Varela ipak pogriješio i on se drznuo doći naprijed i on sudjeluje u jednoj ofanzivnoj zadaći. Ne ide, teško je to protiv ovakve momčadi koja na trenutke djeluje da je ipak razina više od Rijeke, tim više se žali za onom propuštenom velikom prilikom koja se nudila u Selunu do zadnjih sekundi. Reći ću vam samo da je Paok prošle sezone izbacio i Bešiktaša i Benfiku iz Lige prvaka. U trećem pretkolu je eliminirao Benfiku, doduše na jednu utakmicu, ali ju je eliminirao. A onda je ispao u 2 utakmice od ruskog Krasnodara i nije ušao u Ligu prvaka. Igrao je skupinu Europske lige i nije uspio izboriti Euro proljeće. Bolji su bili PSV i Granada, a Paok na trećem mjestu, bolji tek od Ciparske Omonije. El Kaduri, išao je on dosta oštro ovdje, Abbas, ali svaki duel dobiva Fernando Varela. Tko god je na drugoj strani, Varela je uvijek brži, čvršći i lucidniji, bolje anticipira. Što se dogodilo? Prskalo ima problema i Prskalo je, bojim se, inače ušao u ovu utakmicu. Tu je El Kaduri i on se sada žali. Je li s Prskalom sve u redu, je li pozvana služba zbog El Kadurija? Žalio se i Prskalo da ga nešto tu boli, ali da vidimo. Grci možda imaju spremni promjenu. Evo tog trenutka, rekao sam ranije da je dosta oštro išao El Kaduri već prema Krešiću u toj situaciji, očito izvukao deblji kraj ovdje. S Prskalom je srećom sve u redu. Mučio ga je aduktor, zbog čega je preskočio utakmicu protiv Šibenika u nedjelju. Ide promjena. Neće moći Marokanac, strijelac jedinog pogotka večeras. Umjesto njega s klupe je podignut Austrijanac Thomas Murg. I još jedan vrlo dobar igrač. Evo te situacije, to je bila, kako se to voli reći, situacija 50-50 na lopti, u kojoj je ipak bio i sretniji i čvršći na kraju riječki igrač. Obavit će se promjena. Thomas Murg, 26 godina, austrijski reprezentativac, igrao je i za Grazer i za Bečku Austriju, jedno vrijeme i za Ried. Evo ga opet, kao i u prvoj utakmici, ulazi s klupe.
To je prekršaj, ali puštena prednost. Pavičić odnosi loptu. Tomečak. Može li Tomečak nešto napraviti između dvojice? Može, dobra reakcija Tomečaka. Tu je Ampem i Varela ispred njega, još uvijek Ampem i šansa za Rijeku, ali ide lopta van. Ide lopta u korner, konačno jedan opasan napad, ponovno Tomečak donosi ovdje priliku Riječanima, još jednom se vrlo hrabro osjurio Ivan Tomečak i na kraju je i on atraktivno iz volea probao ovdje zabiti. Jedna od rijetkih situacija da je Rijeka naprijed. Korner za Riječane, drugi večeras, svi su došli visoki naskok poput Krešića, ide lopta skroz na bok, može li ustići? Abas može. Prilika da se nastavi, Abas i Vjerinja, 1-1. Abas za sad dobro lomi Vjerinju, ali ipak nema rješenja u sredini. Pavičić namještao se i on na udarac, ipak ide predaleko. Ali barem malo nade da se može ovako ipak na trenutke zaigrati. Odmah i Armadi rastu krila i raspoloženje na tribini. Ide nova promjena. Naravno, publika negoduje jer ponovno se krade vrijeme. Opet Grci to majstorski odrađuju, prolaze bez kazni. Na ulasku smo u zadnjih 20 minuta. Vjerinja, dobro je dobacio to Vjerinja. Nudi se tamo Murg. Još jednom lopta je došao do kapetana Paoka. Bisesvar. Odnosi to Krešić. Ovdje je već označeno zaleđe. Podignuta još jednom zastavica, evo prekida, evo možda prilike da se obavi i ta promjena. Ide van Nino Galović. Nino Galović prepušta svoje mjesto sada Harisu Vučkiću. 29-godišnji Slovenac Haris Vučkić, još jedno novo ime na Rujevici, stigao je iz Španjolske druge lige, iz Zaragose, svojedobno je bio i u Twenteu i Newcastleu. Iskusan napadač i to je nova opcija sada Gorana Tomića, možda i zadnja ovakve vrste, da pojača svoju navalu i da ide u totalni rizik. Jedan stoper manje, jedan napadač više. Abas odmah se nudio Vučkić, ali došla je lopta do Tomečaka. Nije dobro očišćeno. Vrlo borbeni je i Čerin. Međutim, lopta je ponovno u njegovim nogama. Ide Slovenac naprijed. Pavičić u prostor na stranu. Malo prekratka lopta. Dovoljno da stigne izbaciti u aut Lucas Taylor. Još jednom Pavičić. Čerin. Prebrzo.
ne može se stići. Ideja je bila dobra, Vučkić se nudi, otvara tamo stranu, ali malo je ipak bio prekratak ovdje. Je li vrijeme za žuti karton napokon? Nije. Sad je valjda taj zadnji spomena za Paskalakisa, iako je već i ranije mu mahao Bojko. Vrlo tolerantan sudac. Selahi, uzeo je loptu Selahi i evo naprijed Vučkića, ali dao si je tako jak for i od ovoga nema ništa. Sad će opet ležati Paskalakis koji je jedva dočekao jedan kontakt, ide i žuti karton ovdje za neopreznog Vučkića ili Drmića koji je bio u tom kontaktu. Vidjet ćemo još jednom tu situaciju, 74. minuta. Ipak Drmić, dakle. Evo te situacije iz ovog kuta. Šteta, tek što je malo došla do zraka ovdje Rijeka s tim novim rasporedom nakon promjene Vučkić-Galović. Evo opet jednog dužeg prekida, što naravno koriste i Grci da i oni osvježe svoje redove. Mislim da su iste promjene i kod njih kao u prvoj utakmici Esiti, odnosno Japanac Kagawa. Ipak ide promjena Bisesvar iz igre. 15 minuta ostalo je do kraja. Umjesto njega tu je 30-godišnji Japanac iz Kobea, Shinji Kagawa, još jedan bivši igrač Zaragoze u ovoj utakmici, nekada i u Borussiji Dortmund. A ide Esiti u igru umjesto Jasmina Kurtića koji je odradio svoje. Sedmogodišnji Nigerijac Esiti trebao bi pojačati malo sada taj defanzivni blok i pomoći Paoku da sačuva svoju prednost, ali Paok ponovno juriša ovdje. Abbas, Ampem, može li proći Ampem? Provukao je nekako loptu Ampem, ali ipak nije ništa bilo suspektno za suca Bojka. I još jednom pregrub je naprosto u želji da dođe do lopte Selahi. Manje od 15 minuta ostalo je do kraja, plus sudačka nadoknada. Omar El Kaduri 1:0, 10. minuta, rezultat koji Paok vodi u premijernu sezonu konferencijske lige, odnosno natjecanja po skupinama. Ovo je tome čak dobro vratio, dobro primijetio. Prskalo kreće odmah naprijed, odlučno da nađe neko rješenje on. Debelo na suparničkoj polovici, ali i dalje Grci dobivaju sve te ničije lopte i stoga još i prijete. Evo dobre lopte u kazneni prostor.
ali dobar izlazak opet Krešića. Ampem koji je sada puno defanzivniji nego na početku utakmice, prepustio to svoje mjesto naprijed Vučkiću. Evo Harisa Vučkića, ne može ni on proći. Abbas u zadnji čas se suzdržao prekršaja koji bi vjerojatno bio za žuti karton, odnosno isključenje. Ima li tu prostora za Drmića? Mora netko doći u pomoć Josipu Drmiću. Dolazi Tomečak po boku. Čerin. Abbas probat će kroz sredinu. Ganac. Malo je prostora. Prepustila je sada grčka momčad inicijativu. Abbas. Dobra ideja, ali ipak prebrzo. Opet se tražilo rješenje više na boku. Tamo je kasnio Tomečak. Tu nema srećom nikoga od crnih. Može Tomečak možda započeti neku novu akciju. Ali ovo je opasno izgubljena lopta. Iz ničega Paok ima mat situaciju i iskusna ekipa kao Paok to neće propustiti. Murg je strijelac i nažalost priči polako dolazi kraj na Rujevici. Nedopustiva greška za drugi pogodak Paoka. Rijeka daruje ovdje pogodak suparniku i Tomas Murg sada postavlja ovih 2:0 koji se čine iz ove perspektive kao nedostižni za Rijeku. Mislim da je Skoval prodao jednu loptu nedopustivo u opasnoj zoni i to je naravno kažnjeno. 0:2 i sada je već ipak splasnula atmosfera na Rujevici. Ali treba biti objektivan i reći da je Paok bolja momčad i da je to večeras ovdje demonstrirao. Paok je bogatiji klub od Rijeke, ima individualnu kvalitetu na svojoj strani, kupuje više, kupuje izdašnije i to u konačnici ipak dolazi do izražaja u dvije utakmice. Kvaliteta mora isplivati i tim više, kažem, je žal za onim što je propušteno u Solunu, jer možda bi ipak drugačije bilo da je Rijeka ovdje došla s 1:0. Ovako polako kopne ta naša nadanja da se i drugi hrvatski klub uz Dinamo večeras može naći u sutrašnjem ždrijebu za to novo UEFA-ino natjecanje, konferencijsku ligu. Sutra dakle Dinamo u Europsku ligu, a Rijeka ima još samo zapravo tračak nade ovdje da se proba iščupati dvama pogodcima i odluči ovo u produžetak, ali opet jurišaju Grci. Nova prilika, blokirano je. Živković je bio tamo. Lukas. Ampem je tu. Krešić će vratiti Prskalu da se što brže izvede. Pokušava Goran Tomić motivirati sad svoje, da ne bi neko malo duši ovdje obuzelo Riječane ili predaja 10 minuta prije kraja, da se ide odigrati hrabro koliko se može i u ovakvoj situaciji. City uzeo loptu. Evo
opet viška na toj lijevoj strani gdje je taj Japanac. Izbacio je Krešić. Nudi se Kagawa ovdje, ali da vidimo ima li kakvo rješenje Japanac. Dobar tehničar, poigrava se ovdje sa svojim čuvarima i na kraju je ipak iščeprkao nekako aut Vukčević u ovoj situaciji i Bušnja je tu. Ali da vidimo o kojoj se promjeni sad radi. Drmić iz igre, a evo za kraj i Kolumbica Jorgea Obregona koji se u Rijeci tek treba dokazati. U Varaždinu je posebice u prošloj sezoni pokazao da zna biti ubojit. Bio je dobar i u onoj prvoj sezoni gdje je Varaždin sa Samirom Toplakom izborio senzacionalan ostanak u ligi. Zabio je i tad neke važne pogodke, ali razina u Rijeci je ipak razina koja zahtjeva još više od Jorgea Obregona. Evo jedne osvojene lopte, neki brzi gol kad bi pao, pa onda neki tračak nade još da ostane ovako. Ništa od toga, samo Paskalakis. To je strijelac drugog pogotka. Thomas Murg iz Austrije, Marokanac i Austrijanac su strijelci bili danas. Uostalom i to je potvrda o kakvom se klubu radi. Znate da su mnogi veliki europski klubovi puni internacionalaca, malo je domaćih igrača i tako politiku ima i PAOK. Ono što Grka ima u svom rosteru uglavnom su u drugom planu, izuzev Paskalakisa koji je na vratima. Evo dobre lopte, to je dobro za Abasa. Može li Abas izdržati ovaj nalet? Ispred njega je Taylor. Ide centaršut, nije bio loš centaršut Ampema. Tamo je Tomečak. Tomečak se bori sa Živkovićem. Abas. Prince Ampem. Čerin za kratko. Još jednom Tomečak. I dobra lopta, brzo se otvara PAOK. Evo već nekoliko opcija za Grke. Nova prilika je za Šviderskog, ali ipak je Poljak izguran u stranu i ostao je bez mogućnosti za udarac. Puno opasnije Šviderski bio u prvoj utakmici, nije iskoristio nekoliko izglednih prilika. Danas dobro čuvan, dobro pažan, ali i pomalo nervozan. Međutim, slaba utjeha je to jer je preko drugih rješenja PAOK došao do 2 pogotka. Posebice jeftin bio onaj drugi kada je pogriješio Escoval. Kagawa, 3 minute do kraja. Lukas. U svakom trenutku
PAOK zna što radi, naprosto nisu imali nekakva krizna razdoblja, gotovo pa bez izgledne prilike ostala je Rijeka danas, izuzev one situacije na početku, tamo kada je Tome Čak prijetio kad se tražilo igranje rukom u kaznenom prostoru. U svakom trenutku ovaj PAOK ima jasnu strukturu igre i ne posustaje. Rotira, mijenja Razvan Lučesku, ali PAOK je i dalje jednako dobar i kompaktan. Još jednom stvoren prejednostavno višak. Kagawa se opet izborio za loptu. Nova prilika i vratnica. 4. put okvir gola sada spašava Rijeku. Bilo je ipak iza leđa pa ne bi vrijedilo. Sada je Vjerinja stajao iza leđa riječke obrane u trenutku upućivanja te lopte. Još jednom Prince Ampem pokušava dobiti dvoboj, ali bio je prekršaj. Thomas Murg ima više snage i riskirat će Austrijanac, dobit će i on žuti karton za ovo povlačenje. Devedeseta minuta u tijeku plus sudačka nadoknada. Samo čudo je ostalo ovdje kao opcija za Rijeku. Pavičić je izveo slobodni udarac. Pavičić i nema nikakvih problema za Paskalakisa. Lopta koja ide preblizu tom vratarskom prostoru gdje Grk dominira. Ovoga puta odmah šalje naprijed. Kagawa je jedini čovjek, ali na širokom prostoru ostao. Tome Čak vratit će do Prskala. Malo pravih opcija za Prskala koji se mora odmah riješiti lopte. Pavičić, Obregon i Abbas su naprijed. Tu je Lukas između njih dvojice. Treba to brzo izvesti i to sada radi Abbas Obregon. Jorge Obregon namješta se na lijevu nogu i donosi korner Kolumbijac. Ušli smo u sudačku nadoknadu. Prince Ampem, ali nema problema. Šviderski je došao pomoći obrani. Pavičić, lijepo je podvalio Pavičić, ali ipak Obregon zaboravlja loptu. Nudila je ova prilika. Pavičić je dobru ideju imao, a sada ide protuudar novi. Evo nove opasnosti. Kagawa. Esiti. Neće naravno nigdje jurišati bezglavno. PAOK čuva mudro loptu ovdje i trati to vrijeme koje je preostalo u sudačkoj nadoknadi. Ali evo jedne greške, evo greške. Da vidimo, 3 protiv 3 i ništa nije od ovog. Ipak ništa nije od ovog. Kako je to? Iz ničega sada bila prilika. Fernando Varela rijetko griješi, ovdje mu je pala koncentracija, prodao je jednu loptu, ali uzalud je i to. Vjerinja ide kroz sredinu kapetan, tamo je opet Kagawa. Prijeti PAOK da će zabiti i treći. Kagawa, dobar blok. Živković i on se nudi i ovo je ipak malo previsoko za Šviderskog. 2 minute nadoknade su prošle, još 2 do kraja utakmice. Rijeka nije uspjela ostvariti svoj naum danas, nije uspjela nametnuti svoj stil igre, barem na trenutke, nije uspjela čak ni imati kontru u kojoj smo se možda isto pouzdali da bi mogla nešto napraviti kao što je to radila u prvom poluvremenu utakmice u Solunu. Ovdje iz igre ide
drugi Austrijanac, to je Stefan Schwab, a umjesto njega novi Brazilac, još jedan u nizu Paokovih Brazilaca je Douglas Augusto Soares, 24 godine iz Rio de Janeira, bivši igrač Bahije iz Salvadora i Corinthiansa. Biće prekršaj. Bez obzira što po svemu sudeći riječka priča staje večeras za ovu eurosezonu, Rijeka je opet došla do te zadnje stepenice, bila je u igri do kraja, preskočila je dvije prepreke malteškog zira, nije bila problem, ali škotski Hibernian je već ozbiljan suparnik, to je Rijeka riješila protiv boljega od sebe Paoka, to se mora reći, ipak osjetno boljeg Paoka u dvije utakmice sebi nije uspjela naći prostora. Došla je, kažem, do zadnje stepenice, ponovno je i na tom klupskom koeficijentu radila i na nacionalnom koeficijentu na UEFA-inoj ljestvici. Rijeka je uz Dinamo opet donijela najviše bodova Hrvatskoj, a sada će se morati okrenuti izazovima na domaćem frontu, hrvatskom prvenstvu i kupu i graditi svoju priču možda već polako što se Europe tiče za novu sezonu. Osim ako se ovdje neko čudo ne dogodi pa padne neki brzi gol, ali pitanje bi li to bilo dovoljno vremena. Pavičić, ništa. Ipak ništa. To je opet u rukama sigurnoga Paskalakisa koji je danas bio realno bez pravoga posla. Svakog trenutka označit će kraj Sergej Bojko. I to je ovaj trenutak, gotovo je na Rujevici, publika pomalo razočarana odlazi kućama, nade su bile velike, ali kažem, želje su jedno, realnost je drugo, kao i u mnogo čemu u životu, i novac ovdje donosi prevagu i donosi to nešto više, a to je Paok demonstrirao što znači biti bogatiji i u ove dvije utakmice je zasluženo prošao dalje El Kaduri 10, Marokanac za rano vodstvo i za kompletno, rekao bih, jedno otrežnjenje Rijeke već u vrlo ranoj fazi utakmice, a kada je Murk 10 minuta prije kraja zabio za 0-2, srušio je i tu nadu da se može zabiti i možda odvući utakmicu u produžetak, pa onda tu nešto probati napraviti, ali treba, kažem, biti objektivan i reći da je Rijeka jako malo takvih šansi za 1-1 imala tijekom ove utakmice i da jednostavno protiv boljega od sebe danas nije mogla. Svjesni su toga i igrači i stručni stožera, vjerujem i publika koja prati Rijeku i zna koje su kvalitete grčke momčadi, druge grčke momčadi. Tu se negdje sada može i povući paralela i grčkog prvenstva i hrvatskog prvenstva. Jako je grčko prvenstvo, nije bezazleno. Ovo su ozbiljni igrači koji su mnogi od njih stigli u Paok, istina u smire karijere, ali iz velikih klubova nakon što su odradili dobre karijere u ligama petice i to su ovdje, kažem, demonstrirali protiv Rijeke i u Solunu kad su se vratili na 1-1 u zadnjim sekundama i danas gdje su zapravo od prve do zadnje minute suvereno vladali na travnjaku Rujevice. Dakle, Paok je taj koji će se naći u ždrijebu za premjerno izdanje konferencijske lige. S druge pak strane, Rijeka se, kažem, oprašta od svoje euro sezone. Dinamo će tako ostati jedini hrvatski predstavnik u Europi ili ove jeseni.